Novim zakonom o vinu uređuju se nadležna tijela za provođenje zakona, zemljopisna područja, uzgoja vinove loze, sorte vinove loze, enološki postupci i prakse, vinogradarski registar, sustav ispitivanja kvalitete vina prije stavljanja u promet, sustav zaštićenih oznaka za vina i aromatizirane proizvode od vina, proizvodnja voćnih vina te nadzor i kontrola proizvodnje i prometa. Sam zakon rađen je u suradnji sa vinskim sektorom, s vinarima i vinogradarima, a sve u cilju boljeg razumijevanja problema i izazova koji su bili u tom sektoru. I učinili smo sve zapravo da s ovim zakonom olakšujemo njihov položaj na tržištu, da Hrvatska i dalje bude prepoznata, odnosno još bolje prepoznata kao regija koja možda nema puno vinograda, odnosno neke druge europske regije ili druge europske države, ali ima iznimno kvalitetna vina i po tome također postajemo prepoznatljivi ne samo u Europi nego i diljem svijeta. Prema riječima ministra poljoprivrede, vinari su se žalili na parafiskalne namete vezane u segment proizvodnje vina, te im je država na godišnjoj razini naplaćivala oko 2 milijuna kuna za evidencijske markice, te 10 milijuna kuna za izdavanje rješenja za puštanje vina u promet. I ovim zakonom te parafiskalne namete Ministarstvo poljoprivrede i Vlada u potpunosti ukida, znači sve će biti besplatno za naše vinare, ukidaju se evidencijske markice, ostaje lot broj na etiketama koji nam je dovoljan da pratimo vino u cijelom postupku, znači od proizvodnje do same prodaje. Na zahtjev vinogradara uvode se vinski nadzornici, znači osobe koje će pojačati kontrolu u dijelu, znači od samog vinograda do podruma, koji će pomoći da tu bude sređenije stanje na tržištu, da se suzbije sivo tržište. Uvode se i 4 nove vinogradarske regije: Slavonija i Hrvatsko Podunavlje, Hrvatska Istra i Kvarner, Dalmacija te Središnja i Bregovita Hrvatska.